Pa naravno, da, kao što ste rekli, Slovenija je prošla, to smo već zaboravili, okrećemo se novim utakmicama, daćemo sve od sebe, odigrati najbolje što možemo i na kraju vidjeti dok ćemo dogurati. Pa nadam se da ćemo to pokazati na ovom prvenstvu. Iako je teško nakon jučerašnje utakmice se dići i reći nešto pametno, nadam se da ćemo sutra uspjeti skupiti glave, resetirati se i pokušati pokazati bolje rukomet nego je to bio jučer protiv Slovenije mislim znali smo da je Europsko prvenstvo uvijek naporno i u Danskoj smo imali puno utakmica nije bilo puno odmora tamo smo imali još veće probleme jer nismo znali raspored ali mislim da se ne možemo na to na to obazirati to, na taj način gledat mislim da se moramo skupiti snage vidjeti u čemu su bili problemi u prijašnjim utakmicama i u ovom prvom dijelu natjecanja i probati ih anulirati smanjiti što više tako da možemo pokazati ove dvije utakmice što zapravo možemo jer imamo osjećaj a vjerujem da i ostatak ekipe tako isto da nismo pokazali sve što možemo i moramo jer jednostavno moramo bolje. Pa sve otvoreno u ovom trenutku. Znači Sloven, Norveška ima četiri boda sa dvije utakmice, isto tako i Švedska ima dva boda sa dvije utamice i imamo Sloveniju sa četiri boda iz, iz tri utakmice, a opet mi i mi Danci imamo po dva boda iz, iz tri utamice. Sve se to može još zatvoriti jer Slovenija još igra sa Švedskom i sa Švedskom i sa Danskom. Slovenija ima još i, i, i Norvešku i tu ima jako, jako puno kombinacija i mogućnosti. Osnovna stvar je normalno da se fokusiramo na sebe. Da se fokusiramo na sebe i da u ovom sad jednom danu odmora i, i pregledanja videa i gledanja analiza i svega toga da dođemo do onih pravih zaključaka i da e, svi zajedno shvatimo da e, da bi ostvarili rezultat e, svi moramo biti na nekom najvišem nivou jer ispod toga na ovakvom takmičenju i u krajnjoj liniji ovakvoj grupi, izuzetno jakoj grupi teško očekivati nešto više.